Ali vratimo se mi našoj glavnoj temi uvođenju obveznog vojnog roka. Kako smo sad postali rodno osviješteni, dosta će tu biti pitanja tko je taj koji je obvezan služiti vojsku? Mislim znamo tko nije, jel? Ali sad pitamo tko je, je li to samo muškarac koji se rodio kao muškarac ili to može biti i žena koja se osjeća kao muškarac ili to može biti muškarac koji se rodio kao muškarac ali će umrijeti kao žena. Odgovore na ta pitanja zna naš najveći živući stručnjak za vojna pitanja koji čak tri puta uspio izbjeći služenje vojnog roka Borna Sor, Borna se javlja iz Pakraca, iz vojarne počasna brigadirka Jadranka Kosor. Uh, Borna, evo, znali se tko će sve biti vojni obveznici s obzirom na ovu rodnu ravnopravnost i kompliciranost? Zorane, za sada su svi rodovi ravnopravni u pobjedničkoj hrvatskoj vojsci. I pješaštvo, i topništvo, i protuzračna obrana. Ne, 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 ne ti rodovi Borna. Rodovi kod ljudi ovo sad. No. Aha, da, da, naravno. Tu su isto svi rodovi jednaki u Hrvatskoj pobjedničkoj vojci. Bili vi hrvatskoga roda, srpskoga roda, Nepalskog ne, ne, roda. Ne, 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 ti rodovi. Mislim na rodni identitet. Ono, jesi muško, žensko i to više nisi, pa onda rodno šta si. A, a, e, to. Da, naravno. A, tu ide samo jedan rod, muški. Što je sa ostali 78 i nešto rodova? Samo jedan, muški. I svi oni koji se tako osjećaju. Ajde barem na što, ipak i vojska ulazi u 21. stoljeće, a što s onima koji ne žele služiti vojsku? Na što bi se mogli pozvati kako bi izbjegli služenje vojnog roka? Mogu se pozvati na pacifizam a, ili na Plenkovića. A, misliš na poznanstvo s Plenkovićem? Ne, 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 ne. To je postao vojni žargon za anemiju. Domazet je kad imate problema sa zubima, sanader je kapavac. Naravno, možete se pozvati i na stranku ili rođaka. Sve je to bolje od pozivanja na savjest. Primjer prigovora savjesti je maskirna boja na licu. Ljudi smeta, mislim, sada se to smatra kao da je to blackface. To je rasizam ipak. Nije vojska Hrvatska Tvoja lice zvuči poznatom. Borna, je li moguće onda online vojni rok? Premijer je rekao da će to onako biti kao neki tečaj. A sve više i više se tečaje i vode online. Mislim, ako se može škola završiti online, što ne bi mogao vojni rok? Ne da je to moguće, nego je nužno. Većina Hrvata su online ratnici, oni većinom bitke vode po društvenim mrežama i komentarima srpskih portala. Tako da vrijeme je da vojska od jedne neorganizirane mase napravi ubojitu internet pobjedničku hrvatsku vojsku. Mogu onda ovi iz Minhena isto napokon ratovati. Borna, hvala ti na javljanju. Nadamo se da će ove nedomice biti riješene dovuđenja obveznog vojnog roka. Znači nikad.